Znači, ovo je med koji sam kupio, međutim, ja sam primijetio ovdje ima još jedno pakovanje i to je neka vrlo, vrlo tanki vakum plastika. Ovako izgleda čep. Znači, sve izgleda jednostavno i dobro. I sad ćemo da vidimo... Aha. Dobro, znači, u stvari... Plastika je ovdje, a plastike nema ovdje. Dobro, mislio sam da ima i ovdje iz nekog razloga, ali ne mogu da je vidim. Ok, a ova plastika ovdje, to je stavljeno, ima sigurno svoj razlog. Sad ćemo to da sasječemo. Super. To je znači poklopac, to je ta plastika i ovo je ova tegla meda od 2 pounda.